Pozdrav, Bog svima. Gabi. Svjedočili jutros, to je promocija onoga što ja živim cijeli svoj život. Barem nastojim živjeti. Hvala mojim mladima, prijateljima. Neki od njih su sportaši. Hvala i onim malo starijima, jer promocija vrijednosti sporta je nezamjenjiva u hrvatskom društvu. Moja poruka je danas, to će biti jedan od dijelova moga programa, da je pitanje promocije životnog stila, sporta, prehrane, jedan od ključnih načina kako možemo prevenirati najčešće bolesti našeg stoljeća u kojem živimo. Počeš od kardiovaskularnih bolesti, ateroskleroze, ako hoćete i karcinoma. I jedan od mojih prijedloga koji ide prema vladi je upravo namijenjen pitanjima prevencije. I kad govorimo o prevenciji, onda govorimo o tome da je vlada suglasna sa modelom razvoja prevencije i on će vrlo brzo biti kao takav predložen hrvatskoj javnosti. Jer prevencija ovih 5 pilota koje je pokrenulo Ministarstvo zdravstva je pokazalo da je nevjerojatan podatak, gotovo 2/3 populacije koja je prošla kroz te pilot preventivne programe ima neku od kroničnih bolesti. I kroz preventivne programe, kroz kulturu tjelesne aktivnosti, ispravne prehrane, psihofizičkog stanja, hrvatska populacija može doći u poziciju da bude puno zdravija, da ljudi budu puno duže unutar radnih sposobnosti i ono što je po meni iznimno značajno, to je direktni utjecaj na budžet Ministarstva zdravstva, jer na jedan ušteđen euro koji se uštedi tijekom prevencije, u konačnici se dobio zbog svega drugog 14 eura. I to je nekako danas bila nit vodilja, ako budete željeli, možemo ući u cijeli program malo detaljnije, ali bi ja rekao da taj moj program koji obuhvaća sve aktivnosti u prevenciji nastanka bolesti, počevši od najranije životne dobi, od vrtića, kroz školski period, kroz studentski period i kroz umirovljenički. Ljudi koji nisu unutar sporta, koji ne poznaju ovaj koncept prevencije, ne mogu zapravo razumjeti kolika je važnost i vrijednost edukacije, ali od najranije životne dobi. Stoga je današnji dan posvećen promociji ovih aktivnosti. Ja ću to kontinuirano nastaviti raditi, to radim, rekao bih, više od 40 godina. I vama hvala i bio bi iznimno sretan kad bi dijelovi ove poruke danas zauzeli medijski prostor, jer smo svjedoci da se danas bavimo raznim stvarima koje su nebitne za hrvatski čovjek. A pitanje prevencije je pitanje jedan od najvažnijih standarda općenito danas. I kad odete u razvijene države, uvijek ćete primijetiti da su tri ključna postulata. Prevencija, prevencija, prevencija. Ja sada neću ulaziti u ono gdje sam ja doma, a to je pitanje stvarne medicinske prevencije analizom genoma, gdje je Hrvatska napravila golemi iskorak, ili pitanje unutar genomike, gdje mi analizom gena možemo predvidjeti kako će određena osoba reagirati na unos proteina, ugljikohidrata i masti. To će biti jedna druga tema, ali vas lijepo molim da poruku danas, ove divne mladosti, ovoga što radimo, ubacite u vaše informativne programe kako bi hrvatski građani znali što je važno i što je korisno za njihovo i psihofizičko zdravlje, ali ako hoćete i njihovu budućnost. Thank you.